Evo, dobar dan svima. Iako, naravno, na vijest koju sam doznao iz medija, jutros me je neugodno iznenadila da se pokrenula istraga kojom je obuhvaćena i donedavna rektorica naše ustanove, profesorica Dijana Vican. Iznenađen sam zbog toga što sam evo bio njezin bliski suradnik 8 godina kao član uprave, kao prorektor, i poznavajući njezinu kulturu rada i njezine metode, doista mi je ovaj događaj, bar prema onome što je navedeno medijima ili ja druge spoznaje nemam, je nekako nespojiv s njom. Nadam se da će se ta istraga dovršiti cjelovito što prije, kako bismo onda svi zajedno bili, dakle, u sasvim drugoj poziciji i kako bi i profesorica Vican, ali i naša ustanova došla do odgovarajućih znanja, odnosno kako bi istina i pravda došli na svjetlo dana. Gospodine rektore, je li USKOK bio u zgradi sveučilišta? Znači, temeljem njihovih procedura oni su došli u ured profesorice Vican u centru Stjepan Matićević i koliko znam policija je obavila odgovarajuće izvide u tom prostoru. Je li zatražena od vas kao sveučilišne uprave bilo kakva dokumentacija, dakle, nevezano dakle, uz ovo što je bilo u centru Stjepana Matićevića? Za sada nije od mene zatraženo ništa. Kada bude zatraženo, državnim tijelima će biti dostavljeno sve ono što oni traže. Dobro, kako komentirate činjenicu, naravno i mi hvatamo još konce kao i vi iz medija, da je zapravo oštećeno sveučilište? Pa vidjet ćemo zaista kad bude tijek istrage i morat ću ja naravno biti uključen u onom dijelu na koji će se odnositi dokumentacija sveučilišta. Doista o bilo čemu od onoga što se navodi u medijima nisam imao nikakve spoznaje, pa se nadam ja da ću uskoro doći do spoznaja. Kako ste zadnji put vidjeli gospođu Vican? Zadnji put smo se vidjeli prije nekoliko dana. Mislim da je bila neka sveučilišna prigoda da se vidimo. Ja bih samo razjasnila ovog graditeljstva Ratišta tvrtka. Oni nisu na koncu gradili ništa u domu i kampusu ili? Nisu. A na tehničkoj, staroj? Nisu. Bili su oni koji su bili u postupku javne nabave kao tvrtka koja je, koliko ja znam, iskazala svoj interes to raditi, ali nisu ni jedan ni drugi objekt oni gradili. Tko je provodio natječaj? Znači, natječaj provodi sveučilište, ali propisano je procedurama, dakle, točno kako se vodi natječajni postupak koji mora biti javan, transparentan, znači, svi oni koji su natjecatelji trebaju, dakle, istodobno imate na raspolaganju sve informacije, tako da. To je ono što ja znam i što mogu u ovom trenutku ukazati. A budući da ste na početku kazali kako to nikako nije u skladu sa gospođom Vican, kako onda branite njezine prijašnje afere, recimo Buljan Culej kad je bilo, znači glasala je u vezi izbora za kurikulum, a nije li pogledala prethodnu dokumentaciju? Ne znam ništa o tome, pa ne mogu komentirati. Što sad znači ovo za sveučilište? Pa svakako je ovo nešto što nije dobro za sveučilište, međutim sveučilište u Zadru je ustanova sa 660 zaposlenih i negdje oko 5000 studenata. Oni svi obavljaju svoje zadaće, znanstvenici daju sve od sebe da postižu najbolje moguće rezultate i u znanosti i u nastavi. Naši studenti također savladavaju ne samo svoje redovite zadaće, nego evo imali smo malo prije i konferenciju za medije, sudjeluju na međunarodnim sportskim natjecanjima na kojima postižu najveća priznanja, što znači da smo mi kompleksna ustanova i svakako da nije moguće poistovjećivati bilo koju problemsku situaciju sa cijelom ustanovom. S druge strane smo svjesni
da bilo kakva istraga ili koja uključuje potencijalnu inkriminaciju bilo kojega člana akademske zajednice, da je jedna neugodnost, nešto je što nije dobro. U ovom trenutku, s obzirom da ne raspolažem sa svim informacijama, mogu iskazati nekako nadu da će ova istraga rezultirati na kraju nekakvim pozitivnim ishodom za profesoricu Vican, a s time onda da neće biti ni tako loših implikacija na našu ustanovu.